Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump obratio se građanima u videoporuci u kojoj je ponovio svoje tvrdnje o prevarama birača na izborima u novembru, kada je izgubio od demokratskog kandidata Joea Bidena. Ovo je možda najvažniji govor koji sam održao, rekao je Trump na početku obraćanja dugog 46 minuta, na kojoj su Facebook i Twitter stavili obavještenja da sadrži neutemeljene tvrdnje o izbornoj prevari. Rekao je da je smešno koliko je trajala saga o izbornim rezultatima i da je njegova dužnost kao predsjednika Amerike da odbrani izborni sistem koji je pod koordinisanim napadima i opsadom, prenosi Guardian. Mi smo upozoreni da ne treba da prihvatimo prve rezultate izbora i da će biti potrebne nedelje dok se pravi rezultati ne objave, kazao je Trump. Trump je također rekao da je Bidenu rečeno da se ne meša u izbore i da stoji po strani. Ne trebate nam, odlučeno je. Ovi izbori su gotovi, rekao je Trump, sugerišući da se rezultat predsjedničke trke zna unaprijed. Predsjednik je dodao da se ne radi samo o poštovanju glasova 74 miliona Amerikanaca koji su glasali za njega. Radi se o tome da Amerikanci mogu imati poverenja u ove izbore i na svim budućim izborima, poručio je Trump. Prema rezultatima izbora, Biden je dobio rekordnih 81 milion glasova u poređenju sa 74 miliona za Trumpa. Demokrate je također osvojio 306 elektorskih glasova prema 232 za Trumpa.